Dobrodošli u Lucky Star astrologiju. Današnja tema je pitanje što si u horoskopu. Danas svaka baba zna šta je u horoskopu i čak i ljudi koji nemaju veze s astrologijom značajno uzdišu aha kad im kažete šta ste u horoskopu ili ispuste onaj značajni kad im kažete ako ste na primjer škorpion. Toliko je astrologija u tom obliku raširena i prihvaćena. I što je najgore, koliko god ozbiljni astrolozi znaju da nije sve u sunčevom znaku i da je to samo jedan faktor u moru informacija u natalnoj karti, toliko su one šale i memovi, stereotipovi o lavovima, vagama, djevicama točni. Doslovno možete učiti o energijama znakova samo tako da gledate one Facebook memove i fore. No nije sve u tome naravno. Dakle, šta to znači kad kažemo da je netko lav? To znači da je u vrijeme kada se ta osoba rodila, sunce na nebu bilo u znaku lava. Imamo 12 znakova i 12 mjeseci, tako da suncu treba otprilike mjesec dana da prođe jedan znak i godinu dana da prođe cijeli zodijak. I ako ste lav, znači da ste rođeni u onih mjesec ljetnih dana, negdje od zadnje trećine srpnja do zadnje trećine kolovoza, kada se sunce nalazi u znaku lava. No, za pravu astrologiju nije dovoljno znati samo sunčev znak, već i znak mjeseca, podznaka ostalih planeta i tako dalje. Eto, sad znate da kolokvijalno šta si u horoskopu zapravo znači u kojem znaku se nalazilo sunce kada si se rodio. I to je sve. Jedna informacija bitna, ali samo jedna od njih mnogo. I zbog toga, naravno, oni tjedni horoskopi, mjesečni horoskopi nisu prava astrologija, već zabavno štivo i na taj način ih trebamo gledati. Evo, to je to za danas. Like, subscribe, Facebook je dolje u opisu i do sljedećeg videa. Bok!